zaključak po ova tri zakona koja sam prvo rekao, znači zakon o izbornom zakonu, zakon o sudu BiH, zakon o sukobu interesa, u osnovi nismo dogovorili, nisu povjerenstva mogla dogovoriti, ali su došli do jedne razine, neko do razine, ne znam, 70, 80 ili 90%, sada se ne nadmudrujemo u postocima i tu je nakon dužih rasprava zaključak bio da povjerenstva nastave sa radom i ako neko od povjerenstva se usuglasi na tragu onog što smo danas komentirali i mi kao predsjednici stranaka, da onda ti zakoni idu u proceduru, što znači Vijeće ministara i Parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine. Naravno i ova sva druga pitanja, evo kako sam i dotakao. Žao mi je što nismo uspjeli za ovo vreme napraviti taj ogroman iskorak koji se od nas očekivao. Povjerenstvo su napravili ozbiljan posao, imali su po 7-8 zajedničkih sastanaka, međutim evidentno da mi do sad, trudeći se zadnjih nekoliko mjeseci, nismo uspjeli kao predvodnici politika napraviti dovoljno osnove da se i oni usuglase, pa smo se našli u jednom takvom raskoraku. Zaočekivati je da ovih par narednih dana možemo nešto usuglasiti. Naredna sjednica Vijeća ministara bi trebala biti 4. ožujka, znači u ponedjeljak, i sve ono što bi do tada bilo završeno, onda ima šansu i proći Vijeće ministara, pa onda i žurne sjednice Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Različita su tumačenja što to trebamo raditi. Držali smo se onoga, sve ono što je dogovoreno na zadnjem sastanku sa predstavnicima predsjednice Evropske komisije i dvojici predsjednika vlada Nizozemske i Hrvatske, da bi trebalo završiti kao tako. Ako to ne uspijemo u cjelini, da vidimo šta smo u stanju uraditi. Različiti su razlozi od izbornog zakona, suda BH do sukoba interesa, zašto se nismo mogli usuglasiti. Kažem još jednom, različita i procjena koliko još treba za usuglasiti se, da ćemo napora da to pokušamo u ratu ovih dana, da pokažemo krajnju ozbiljnost u našem radu i kažem da i oni koji nas ocjenjuju mogu kazati da smo kredibilni onom što smo do sad radili.